Dobar dan svima. Moje ime je Dragutin Oreški, ja sam zajedno sa Tomislavom Marušćakom bio u timu The Serial Killers. Kao prvo, htjeli bismo se ispričati što nismo mogli biti prisutni na današnjoj završnici, te se nadamo da će sve proći u redu sa tehničke strane i da ćemo uspjeti isprezentirati naš rad. Pa, krenimo. Kao prvo, htjeli bismo vam opisati što smo mi to napravili, kakav proizvod smo razvili. Mi smo dobili nepregledne nizove brojeva, datuma, spolova, dohodaka, i na osnovu toga smo razvili modele koji će predvidjeti uspjeh kampanja, te na osnovu kojih će se buduće kampanje moći prilagoditi kako bi postigle još bolji rezultat. Kako smo to napravili? Upoznavanjem podataka. Ključna stvar za izradu bilo kakvih predikcijskih modela je dobro poznavanje postojećih podataka. Saznali smo kako su podaci povezani, s naglaskom na povezanost u ovisnosti o vremenu. Tražili smo o čemu ovisi uspjeh kampanja, koliko na uspjeh utječu spol, lokacija na kojoj je provedena kampanja, te sam način na koji je kampanja provedena. Ovo su rezultati naše analize podataka. Kampanje dolaze do korisnika s različitom učestalosti. Puno više zapisa ima tijekom radnog tjedna, najviše četvrtkom, dok je tijekom vikenda, pogotovo nedjeljom, puno manje ljudi izloženo kampanjama. Na ovoj slici vidimo uspješnost kampanja i tu je plavom bojom prikazana pročitana kampanja, zelena boja predstavlja kampanju sa pozitivnim odgovorom, a crvena sve druge slučajeve. Sve druge slučajeve smo odlučili združiti jer nam oni nisu od interesa. Na osnovu tih znanja mi smo izgradili model koji predviđa pozitivan odgovor na kampanje. Kada usporedimo relativne postotke pročitanih kampanja, saznali smo da nedjeljom ima 15% više pročitanih kampanja. U želji da pronađemo uzrok različitog broja zapisa po danima, promatramo koji su komunikacijski kanali korišteni za provedbu kampanja. Primjećujemo da nedjeljom, recimo, nema uopće rada u poslovnicama. Iz prikaza uspjeha kampanja po dobu dana vidimo da je tijekom predvečerja i noći pročitanost poruka bila za 13% veća. Ali u tom slučaju gotovo ni nemamo uspješne kampanje. Gledanjem u kakav doprinos koji kanal ima u različito vrijeme u danu, opet vidimo da je najveća pročitanost kada poslovnice ne rade. Promatranjem tog uspjeha u kontinuiranom vremenu vidimo da je najveći uspjeh i isticanje oko 10 sati, dok je pročitanost puno bolja predvečer i tijekom noći. Prilikom analize podataka, najviše korisnih informacija smo dobili iz prikaza kako uspjeh ovisi o kampanji. Najbolji pozitivan odgovor na kampanju dolazi iz poslovnice, gdje ima čak 20 puta više pozitivnih odgovora nego kad se relativno usporedi sa ostalim kanalima. Najbolja pročitanost dolazi od internet bankarstva, iako u tom slučaju gotovo ni nema pozitivnog odgovora na kampanju. Gledajući iznos depozita ljudi, može se primijetiti da su ljudi sa manjim iznosom depozita malo skloniji pozitivnom odgovoru na kampanju. Zbog prevelike raspršenosti podataka, podaci za depozit i prihod su prikazani u logaritamskoj skali na ovim slikama. Iz podataka također možemo pročitati da žene obično imaju manji prihod od muškaraca, jednako kao iznos depozita koji je u banci. Na ovoj slici možemo još primijetiti neke razlike koje možemo vidjeti između žena i muškaraca, kao recimo da žene imaju manji prosječni prihod, iznos depozita i manji broj opomena. Sljedeće što smo radili kako bismo upoznali podatke je htjeli smo na što bolji način grupirati različite zapise. Naime, gotovo svi zapisi su nepotpuni, što znači da barem neke informacije u njima nedostaju. Odredili smo koja je frekvencija, učestalost nedostajanja koje varijable i primijetili smo da
sve zapise zapravo možemo razdvojiti u tri podskupa, gdje će zapisi u svakom podskupu imati jednake varijable koje nedostaju i koji jednostavno mogu biti izostavljene iz daljnje analize. Za daljnju analizu smo odlučili koristiti različite podskupe podataka koji, dakle, unutar sebe imaju jednake varijable koje nedostaju, a međusobno se razlikuju. To znači da smo zapravo razvili tri različita modela koji će najpreciznije moći predvidjeti uspješnost kampanja. Nakon što detaljnijeg upoznavanja naših podataka, za razvoj modela počeli smo koristiti Principal Component Analysis, znači metodu najznačajnijih komponenta, koji nam je dao te najznačajnije komponente koje najbolje opisuju naše uzorke. Te komponente se najviše razlikuju i najviše nam koriste u predikciji uspješnosti kampanje. Na ovoj slici se primjerice vidi kako se sa samo dvije komponente može zapravo vrlo lako odvojiti koji su uzorci bili pročitani od svih drugih. To su ljubičasti, a svi drugi su zeleni i crveni. I odavde možemo vidjeti da ćemo trebati malo više komponenata i malo naprednije metode kako bismo odvojili pozitivne odgovore crvene od uzoraka kojih nas ne zanimaju zelene boje. Kako bismo još malo bolje dočarali zašto su nam te komponente bitne, ovo je jedan primjer modela koji smo izgradili. Na osnovu samo tih nekoliko glavnih komponenata možemo na primjer vidjeti da se da predvidjeti ako je poruka poslana bilo kojim kanalom osim front office countera, gotovo je sigurno da će poruka biti pročitana. Ako je poruka poslana tim posljednjim kanalom i ako je prihod veći od određene granice, te nema internet opcije 1, zapravo sa vjerojatnosti od 60% možemo predvidjeti da će se sugestija prihvatiti, dok u drugom slučaju sa 80% vjerojatnosti možemo predvidjeti da će se reagirati neutralno ili negativno na poruku. Kao zaključak, na tri podskupa podataka razvili smo modele koji mogu predvidjeti pročitanost i uspjeh. Pročitanost se predviđa sa 92% uspješnosti u najgorem slučaju sa bilo kojim od algoritama, a predikcija za potpuni uspjeh daje malo slabije rezultate. Naš je plan za poboljšati te rezultate implementirati složenije metode, složenije načine metode najznačajnijih komponenata, metode koja se za sada čini obećavajuća. I na kraju smatramo da nije toliko teško slati targetirane poruke koje će biti pročitane. Ako želimo uspjeh, trebamo se bazirati na šaltere u poslovnicama, fokusirati se na ljude manjih primanja, te na one koji nemaju aktivirano internet bankarstvo. Kako možemo poboljšati uspjeh? Zapravo možda bi bilo najbolje boljim treningom osoblja, jer o njima ovisi koliko će u poslovnici biti, koliko će komunikacija u poslovnici biti i koliko će ljudi prihvatiti tih kampanja. I možda još jedan savjet je samo da se bazira na ljude koji su manje skloni podijeliti svoju lokaciju. To je bilo sve o prezentacije. Imate li kakva pitanja?